Neka se jave svi trenutačno iskopčani koji nisu imali novca da plate struju, poziva Živi zid. Postoje električari koji nisu HEP-ovi, znači nema HEP monopol na znanje o elektricitetu. Svaki električar zna ilegalno potrošača priključiti na električni sustav. Svaki stan ima svoj osigurač. Znači, sa osigurača struja dolazi do sata. U tom dijelu, od osigurača do sata, u tom dijelu se rade makinacije. Međutim, pošto se radi o starim vodovima, to je izuzetno opasan posao. Recimo ovdje konkretno je osigurač 35 ampera, vani je 63, a na trafostanici je 100 ampera. Znači, to vam je sigurno smrt. Kad se prčka oko 220 volti, može svašta krenuti po zlu. A HEP-ovi stručnjaci ne prčkaju oko 220 volti, ne razumijem. Nema straha ni od struje, ni od distributerovih sankcija, uvjerava Živi zid. Vi ste li mirno spavali da znate da ste ilegalno priključeni? Ne, ne bi sigurno. Jel bi očekivali non stop nekog na vratu? Da, pa da me uhvatio. Pa osim neplaćenog računa, zaračuna i kaznu od nekoliko tisuća kuna za krađu struje. To nije krađa struje. Oni bi platili da mogu, ali ovog časa ne mogu. Jednog dana, kad se Hrvatska razvije, kad, da velim, procvjeta, oni će rado platiti taj dug. U kojim uvjetima može biti bolje? Nažalost, jedina šansa ovog časa je da Živi zid osvoji vlast. A ima i drugih načina da se plati električna energija. Kako se ja snađem? Tako da u tim godinama još idem pomagati ljudima, ženama, malo peglat pospremiti da zaradim koju kunu. Da redovno platite režije. Tako je. Rađe bi bilo mrak nego da uključim sam. Pa su opasne radi male djece. Pa je struju ipak najjeftinije platiti što prije.